2003. godine zaključio sam osiguranje sa Grave osiguranje. I od tada sve do današnjih dana uživam u plodovima tog osiguranja. U toku života i radnog vijeka imao sam i nekakvi nedaća zdravstveni gdje mi je osiguranje priteklo u pomoć i uspješno riješilo te nedaće. Mnogo sam zadovoljan sa Grave osiguranjem, tako da sam uključio i svoju porodicu, moja supruga, moja kćerka, moj unuk uživaju taj proizvod. Svakome bih preporučio da se osigura, jer mnogo je komfornije živjeti, raditi, a da nemate brigu ako se šta desi, dođe neki problem koji je nerješiv, onda Grave osiguranje pritekne u pomoć. Zadovoljstvo sa Grave osiguranjem mi je omogućilo, što bi narodski rekli, i jare i pare.